U Bradini je prije rata bilo preko 100 srpskih domaćinstava. Danas u selu živi dvoje staraca, a ostali preživjeli Srbi okupe se jednom godišnje na dan užasnog zločina u kojem je stradalo 48 žitelja tog hercegovačkog sela. Među ubijenim je i Nedeljko Kuljanin. Njegova supruga Mirjana svjedoči o užasu koji se desio 25. maja 1992. Sklonili smo se u podrum od mog svekra i svekrve. Tu smo bili. Pucalo je cijelu noć. Kad su ušli ujutru u palicu, otvorili su podrum. Istjerali su nas sve napolje. Počeli su tu da nas matletiraju. Sa dvoje djece sam krenula. Svekrva mi još mnogo naroda. Tu smo u školu dovedeni, sve oko škole je gorilo. Tu smo bili, prenoćili. Ujutru su nas pustili da idemo kući. Kad smo došli kući, našla sam supruga mrtvog. Metak je bio kroz srce, glava je rasječena, mozak je virio. Posle su došli da kupe te poginule. U kombiji su ih ubacili i vozili su ih negdje. Došla sam do crkve i vidjela sam bager kako rovi, a oni su svi bili tu. To nije bio kraj Mirjaninih muka. Ona i još desetine preživjelih žena i staraca odvedeno je u logor Musala u Konjicu. Djeca su mi ostala sama u školi, zatvorena među masom naroda, gdje svako može samo svom djetetu dati komad hljeba. U logoru Musala sam bila oko mjesec dana i puštana sam. Tada sam se sastala sa djecom. Nakon mjesec dana sam izašla isto uz pomoć dobrih ljudi, u Hadžiće do sestre. Tu sam provela do Daytona. Daytonom sam došla u Višegrad. I što je najžalosnije, moje dijete nijedno nije ostalo u Višegradu jer nije moglo da dobije ni posao, ni bilo šta. I žalosne su te priče zašto smo se borili, zašto su poginuli, zašto su živote dali. Mirjana je imala sreću da preživi pokolj u Bradini i da živa izađe iz logora u kojima je ubijeno 22 stanovnika Bradine, a za tijelima petoro se još uvijek traga. Za sve žrtve episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije služio je liturgiju u crkvi Vaznesenja Gospodnje koja je također zapaljena prije 28 godina te pomen u porti hrama na mjestu gdje je bila masovna grobnica ubijenih Srba. Vladika Dimitrije pozvao je preživjele i porodice žrtava da utjehu nađu u vjeri. Ta naša utjeha, ako je nađemo u vjeri, ako je nađemo u ljubavi, ako je nađemo u nadi, ako je nađemo u licu Hristovom, ta naša utjeha će biti i njima na radost. I oni će se obradovati da vi, vaše porodice, vašu djecu, vaspitavate kao prave hrišćane, kao prave ljude Božije, kao one koje ne mrze nikoga, nego sve ljude blagosiljaju i sve ljude vole. I to će se osjetiti u vašim životima i tako će ova naša rana, ako Bog da, pretvoriti se u izvor života. Za zločin u Bradini još niko nije odgovarao. Sud BiH pokrenuo je postupak protiv Miralema Macića, ali on obustavljen 2012. nakon Macićeve smrti. Prije godinu dana počeo je sudski proces protiv 13 osoba osumnjičenih za ubistva, progon, silovanja i mučenja srpskog civilnog stanovništva na području opštine Konjic.